Dragi učenici, lijep pozdrav. Dobrodošli u video lekcije iz hrvatskog jezika za šesti razred. Naslov naše današnje lekcije je Igra kao učenje, enigmatika u časopisima za djecu. U okviru naše mjesečne teme Igra. Danas ćete pretraživati časopis Modra lasta na mrežnoj stranici. Uočiti obilježja i sastavnice dječjih časopisa i časopisa za mlade, te usvojiti značenje pojma enigmatika. Molim vas, za praćenje ove video lekcije pripremite bilježnicu i olovku, te računalo, laptop ili tablet s pristupom internetu. Podsjećam vas, video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili neki zadatak. Otkrite traženi pojam u rebusu. Pojam sadrži dvije riječi. U rješavanju će vam pomoći neka pravila rješavanja rebusa. Ako se iza slike nalazi izostavnik, pojmu sa slike treba oduzeti posljednje slovo. Znak jednakosti pokazuje koje slovo trebamo zamijeniti nekim drugim. U prvom primjeru, slovo C u pojmu, to jest slici, treba zamijeniti slovom Č. Ako se ispred i iza slike nalaze slova, čitaju se kao cjelina s pojmom na slici. Otkrili smo traženi pojam, dječji časopis. Prisjetite se s kojim se dječjim časopisima i časopisima za mlade susrećete u razredu i školskoj knjižnici. Vjerujem da ste se sjetili nekih od ovih naslova. Smib, Prvi izbor, Radost, Moj planet, Modra lasta i tako dalje. Upoznat ćemo časopis za mlade Modra lasta. Upišite u svoju tražilicu poveznicu časopisa. bit.ly/2 veliko MAE malo Q veliko UH. Podsjećam vas da ćemo se ovom časopisu vraćati nekoliko puta tijekom video lekcije, pa nemojte zatvarati ovu mrežnu stranicu. Proučite prvu stranicu časopisa i zaključite zašto se zove naslovnica. Koje podatke u časopisu nalazimo na naslovnici? Usporedite svoje odgovore i zapišite. Na naslovnici ćemo pronaći naslov, u ovom slučaju Modra lasta, i podnaslov časopisa. Prvi interaktivni časopis za mlade. Osim toga možemo uočiti logo, to jest prepoznatljivi znak časopisa, to je plava lastavica. Pronaći ćemo i teme i naslove članaka, na primjer, sve tajne svemirskog odjela, kako se postaje ljekarnica, što čitaju tvoji vršnjaci. Pronaći ćemo i mjesec, broj, godinu časopisa te njegovu cijenu. Ovaj broj časopisa Modra lasta je broj 9 koji je tiskan u svibnju 2020. godine i njegova cijena je 19 kuna. Razmislite kako se zove časopis koji izlazi mjesečno. Usporedite svoj odgovor. Časopis koji izlazi mjesečno naziva se mjesečni časopis ili mjesečnik. Proučite izgled i sadržaj ove naslovnice i odgovorite na pitanje. Na koje načine naslovnica časopisa za mlade privlači čitatelja? Usporedite svoje odgovore i zapišite. Naslovnica privlači čitatelja grafičkim izgledom, različitim bojama, različitim fontovima, fotografijama mladih ili poznatih ljudi. Osim toga, naslovnica privlači čitatelja svojim sadržajem, različitim temama koje zanimaju mlade, poput postera,
Tako, na primjer, u ovom broju časopisa možete pronaći 18 postera za mlade. Različitim idolima doznaj kako svoje dane doma provode Mija Dimšić, Ivan Dečak, Mija Negovetić. Šaljivim temama, jesu li špiljski ljudi rezali nokte? Poticanjem znatiželje, odakle izraz krokodilske suze? Odabirom zanimanja, što je jako važno mladima, kako se postaje ljekarnica? Izborom mladih, što čitaju tvoji vršnjaci? I slično. Osim toga, naslovnica privlači čitatelja jezikom bliskim mladima. Proučite sadržaje triju brojeva časopisa Modra lasta. Zapišite naslove koji se pojavljuju u svim brojevima. Pred vama su tri broja časopisa iz ožujka, travnja i svibnja 2020. Usporedite svoje odgovore. Naslovi koji se ponavljaju u svim brojevima su 10 najnaj, književna obljetnica ili književne obljetnice, to sam ja ili to smo mi, najpriča, kad sam išao u školu, pozdravi sunčeva sustava. Proučite sada članke iz tri različita broja časopisa s naslovom Pozdravi sunčeva sustava. Zaključite koja je njihova zajednička tema. Naravno, tema ovih članaka su planeti sunčeva sustava. Upoznajmo sada novi pojam. Dio časopisa koji u svakom broju ima isti naslov i istu temu naziva se rubrika. Uočite naslov rubrike i naslove članaka unutar te rubrike. Usporedite svoje odgovore. Naslov rubrike isti je u svim brojevima časopisa. Pozdrav iz sunčeva sustava. Dok su naslovi članaka različiti, ali su povezani istom temom. U jednom broju govori se o Uranu, u drugome o Neptunu i u trećem o Plutonu. Prelistajte časopis Modra lasta na onoj istoj poveznici koju ste ranije otvorili. Zapišite nekoliko naslova članaka koji su namijenjeni učenju i nekoliko naslova članaka koje biste čitali radi zabave i opuštanja. Ja sam navela sljedeće poučne članke. Oblaci putuju nebom, kako se postaje ljekarnica, zgrade s najviše katova na svijetu, pitamo se pitamo, Pluton, patuljasti planet, kip slobode i vjerujem da ste spomenuli neke druge. Navela sam i nekoliko zabavnih naslova. Pozdrav od nas doma. Nepoznato poznatima. Talentaonica. Glazbodrom. Nove igre. Strip dupla briga. I tako dalje. Proučite sada sljedeće članke i razmislite jesu li zabavni ili poučni. Obrazložite svoj odgovor i usporedite ga. Ovi su članci poučni, ali su pisani na zabavan način kako bi privukli svoje čitatelje. Zaključite kako se još zovu dječji časopisi s obzirom na to da su namijenjeni poučavanju i zabavi. Usporedite svoj odgovor. Dječji časopisi nazivaju se poučno-zabavni časopisi. Upoznat ćemo se sada s jednim dijelom časopisa koji služi i za zabavu i za učenje. Otvorite rječnik na stranici hjp.znanje.hr. Upišite u tražilicu riječ enigmatika i zapišite značenje te riječi. Usporedite svoj odgovor.
Enigmatika je umijeće sastavljanja i rješavanja zagonetki. Pogledajte stranice s enigmatikom u časopisu SMIB. Uočite različite vrste zagonetaka. Vjerujem da ste prepoznali tražilicu, rebuse, osmosmjerku, sudoku. Pronađite sada enigmatske stranice u časopisu Modra lasta na istoj poveznici koju imate otvorenu. Koji je naslov enigmatske rubrike? Naslov ove rubrike je Mozgoteka. Upoznat ćemo se s njenim sadržajem. Spojite naziv zagonetke sa slikom. Pronađite osmosmjerku, labirint, tražilicu, mozgalicu i rebus. Vjerujem da vam je ovaj zadatak bio jednostavan. Potražit ćemo i druge zagonetke. Križaljku, spajalicu, piramidu i spunjaljku. Provjerite svoje odgovore. Ako želite znati više o enigmatici, upišite u internetsku tražilicu pojam enigmatika za djecu, pa u slobodno vrijeme upoznajte i druge vrste zagonetki, točkalice, dopunjaljke, izdvajaljke, premještaljke i druge. Ponovit ćemo što ste danas naučili uz pomoć spajalice. Spojite dijelove rečenica iz lijevog i desnog stupca. Usporedite svoje odgovore i prepišite rečenice. Enigmatika je, dječji časopis naziva se, časopis koji izlazi mjesečno, časopis se sastoji od naslovnice i rubrika je dio časopisa koji. Zatim u desnom stupcu imamo sljedeće dijelove rečenica. Naziva se mjesečnik, umijeće sastavljanja i rješavanja zagonetki, poučno zabavni časopis. U svakom broju ima isti naziv i temu, stranica s člancima i rubrikama. Enigmatika je umijeće sastavljanja i rješavanja zagonetki. Dječji časopis naziva se poučno-zabavni časopis. Časopis koji izlazi mjesečno naziva se mjesečnik. Časopis se sastoji od naslovnice i stranica s člancima i rubrikama. Rubrika je dio časopisa koji u svakom broju ima isti naziv i temu. Ispunite tablicu i vrednujte svoju uspješnost. Pretražujem podatke na internetu. Uočavam i razumijem grafičko oblikovanje naslovnice i značenje sadržaja časopisa. Znam objasniti značenje pojmova rubrika i enigmatika. Prepoznajem i razlikujem enigmatske rubrike i vrste zagonetki. I na kraju izaberite zadatak za samostalan rad. Prvi zadatak. Izradite naslovnicu časopisa za djecu ili mlade na papiru ili na računalu. Osmislite naslov i podnaslov časopisa, te teme i naslove članaka. Na naslovnicu uvrstite sve potrebne podatke. Drugi zadatak. Na sljedećoj poveznici nalaze se mrežni brojevi dječjeg časopisa Brigzin. Upoznajte se s ovim zanimljivim i poučnim časopisom koji pišu odrasli, ali i djeca. Preporučite časopis svojim prijateljima. Treći zadatak. Sastavite jednu enigmatsku stranicu na papiru ili na računalu. Osmislite svoje zadatke ili ih pronađite na internetu. Darujte ih nekom članu obitelji ili organizirajte natjecanje u rješavanju zagonetaka. Dragi učenici, hvala vam na pozornosti i želim vam ugodan dan.